Znači, kao prvo, polupodzemlje će zamijeniti zelene otoke. Zvona više zapravo, kada ovaj proces završi, neće ni pit. S druge strane, polupodzemni spremnici će biti, kao što sam rekao, za ove frakcije suh, to jest papir, staklo, metal i plastika, a građani će i dalje ili na svojoj parceli imati spremnike za miješani komunalni otpad i bio otpad, ili ako je to nemoguće na svojoj parceli smjestiti, tada onda dolaze boksevi. Znači, tada, da bi spremnik bio na javnoj površini, on mora biti u boksu, mora biti pod kontrolom korisnika koji koristi taj spremnik, i tako će se smanjivati ovaj nered koji se dešava pored otvorenih kontejnera koje imamo na javnim površinama. Ovo je, znači, svi mogu vidjeti svaku lokaciju, svakog polupodzemnog spremnika, odnosno seta od tri polupodzemna spremnika koje ćemo na ovim lokacijama ugraditi po gradskim četvrtima. Ono što nam je bilo cilj je da će polupodzemni spremnici biti u zonama i u mjesnim odborima gdje imamo više stambene zgrade, gdje je veća gustoća naseljenosti. Tamo u onim zonama grada gdje građani imaju spremnike na svojoj parceli, gdje imaju uglavnom obiteljske kuće ili zgrade koje na svojoj parceli mogu smjestiti spremnike, tamo naravno polupodzemne spremnike nećemo raditi.